slučaju Vojislava Šešelja je potpuno jasno politička volja Amerike i Brisela koja će biti pretvorena u optužnicu, odnosno koja će biti pretvorena u konačnu odluku suda i o tome se ne može unaprijed predviđati da li će oslobađajuća presuda Stanišiću i Simatoviću biti nešto što je optimistički za slučaj Vojislava Šešelja.